Hello and welcome to my channel. In this video you can listen to the conversation in the office. Razgovor u uredu. You'll learn days of the week, dani u tjednu, and basic activities and basic conversation in the present tense, past tense, and finally in the future tense. So just a quick reminder of present tense, how to form it, to add suffixes m, sh, nothing, mo, te, u, u, or e, depending on verb type. For example, if you have infinitive that end with iti, like raditi, then you just remove t and put m, radim, gledati, gledam, and živjeti, voljeti, and verbs on jeti, you remove jeti and put im, iš, živim, živiš, živi, živimo, and so on. And verbs on chi are irregular. So ići is the most common verb to go. Present is idem, ideš, ide. But we will see all this in the conversation. So let's get started. Spremni? Počnimo! Bok Mija, kako si? O, pozdrav Tomo. Opet je ponedjeljak. Kako sam? Znam, razumijem te. Svaki ponedjeljak moramo ići na posao opet. Što radiš u ponedjeljak? U ponedjeljak obično radim od 8 ujutro do 4 popodne. Nakon toga idem u teretanu. O, super! Ponedjeljak je dobar za početi nove stvari. I ja počinjem vježbati svaki ponedjeljak. Što vježbaš? U ponedjeljak vježbam jogu, a u utorak idem na pilates. Što ti radiš u utorak? U utorak idem na posao ujutro. Kad se vratim s posla, žena, djeca i ja idemo u trgovinu kupiti hranu za cijeli tjedan. Što ti i tvoj muž radite u utorak? U utorak mi oboje radimo do 4 popodne. Nakon toga jedemo ručak, pijemo kavu i čitamo knjige i novine. Vi idete u trgovinu u utorak, a mi idemo u srijedu. Što vi radite u srijedu? Znaš, svaku srijedu ja moram raditi cijeli dan. O, da, istina. Što radi tvoja obitelj u srijedu kad si ti na poslu cijeli dan? U srijedu kad sam ja na poslu, djeca idu u školu ujutro, a žena je doma. Popodne idu u posjet baki i djedu. Gdje žive baka i deda?
naši baba i dida žive u Dalmaciji. I koliko dugo treba do tamo? Moja žena vozi auto. Idu autom. Treba im 2 sata. Zato ostaju tamo 1 dan i vraćaju se u četvrtak. Što tvoj muž radi u četvrtak kad si ti na poslu cijeli dan? Da, svaki četvrtak moram raditi cijeli dan. Moj muž gleda utakmicu ili gleda film. Jedino ne gleda seriju. Ja gledam seriju u petak nakon posla. Što ti radiš u petak? Petkom idem na posao i nakon toga odmaram na terasi. Navečer idem u šetnju sa psom. I to je to. Za vikend uvijek idem na izlet ili na putovanje sa ženom i djecom. Što ti radiš za vikend? U subotu ne radim. Ni muž ne radi, pa idemo planinariti. U nedjelju idemo u posjet mami i tati. Moji roditelji žive na selu. Blizu je. Koliko dugo treba do tamo? Treba nam 20 minuta autom. Kad idem sama, bez muža, idem na vlak. Treba mi pola sata vlakom. Super, nije dugo. Dolazi šef. Ajmo raditi. Now let's listen to the same conversation in the past tense. Quick reminder, to form past tense, you need 2 parts. First part is the present of the verb to be, which is sam, si, je, smo, ste, su, like I am, you are, ja sam, ti si, and so on. And the second part is formed the way you remove t from infinitive and add o for masculine, la for feminine, lo neutral, li plural masculine or general, which means only men or men and women mixed, and le for only women. Exceptions are the verbs of chi group, which means, for example, ichi, you remove chi and put shao, shla, shlo, shli, shle. And also the verb sti group, which the most popular verb in this group is yesti, to eat. So you remove sti and put ordinal suffixes. So of the verb yesti, past tense would sound yeo, yela, yeli, and so on. And the exceptions of the chi group verbs are the verb smoći. Past tense is mogao, mogla, mogli. And reći, rekao, rekla, rekli. Bok Mija, kako si? Pozdrav Tomo. Opet je ponedjeljak. Vikend je završio. Kako sam? Znam, razumijem te.
Nismo se vidjeli tjedan dana. Bio sam na poslu, ali nismo radili u istom uredu. Što si radila prošli ponedjeljak? Prošli ponedjeljak sam radila od 8 ujutro do 4 popodne. Nakon toga sam išla u teretanu. O, super! Ponedjeljak je dobar za novi početak. I ja sam počeo vježbati prošli ponedjeljak. Što si vježbala? U ponedjeljak sam vježbala jogu, a u utorak sam išla na pilates. Što si ti radio u utorak? U utorak sam išao na posao ujutro. Kad sam se vratio s posla, žena, djeca i ja smo išli u trgovinu kupiti hranu za cijeli tjedan. Što ste ti i tvoj muž radili u utorak? U utorak mi oboje smo radili do 4 popodne. Nakon toga smo jeli ručak, pili kavu i čitali knjige i novine. Vi ste išli u trgovinu u utorak, a mi smo išli u srijedu. Što ste vi radili u srijedu? Kao i svaku srijedu prošli tjedan, u srijedu sam morao raditi cijeli dan. O, da, istina. Što je radila tvoja obitelj u srijedu kad si ti bio na poslu cijeli dan? U srijedu kad sam ja bio na poslu, djeca su išla u školu ujutro, a žena je bila doma. Popodne su otišli u posjet baki i djedu. Gdje žive baka i deda? Naši baba i dida su živjeli u Istri, a sada žive u Dalmaciji. Tada su ih moja žena i djeca posjećivali skoro svaki dan, ali prošli tjedan su ih posjetili samo u srijedu. Koliko dugo im je trebalo do tamo? Moja žena je vozila auto. Išli su autom. Trebalo im je 2 sata. Zato su ostali tamo jedan dan i vratili se u četvrtak. Što je tvoj muž radio u četvrtak kad si ti bila na poslu cijeli dan? Da, prošli četvrtak sam morala raditi cijeli dan. Moj muž je gledao utakmicu. Gledao je i film. Jedino nije gledao seriju. Ja sam gledala seriju u petak nakon posla.
Što si ti radio u petak? Prošli petak sam išao na posao i nakon toga sam odmarao na terasi. Navečer sam išao u šetnju sa psom. I to je to. Za vikend sam išao na izlet sa ženom i djecom. Što si ti radila za vikend? U subotu nisam radila, ni muž nije radio, pa smo išli planinariti. U nedjelju smo išli u posjet mami i tati. Prije 1 godinu moji roditelji su živjeli na selu blizu nas, pa smo ih često posjećivali, ali sada žive daleko. Prošli tjedan smo ih posjetili samo u nedjelju. Koliko dugo vam je trebalo do sela? Trebalo nam je 20 minuta autom. Kad sam išla sama, bez muža, išla sam na vlak. Trebalo mi je pola sata vlakom. Super, nije bilo dugo. Šef je došao. Ajmo raditi. And finally the future tense. It's the simplest one. You just need ću, ćeš, će, ćemo, ćete, će plus infinitiv. Spremni? Počnimo. Bok Mija, kako si? Pozdrav Tomo. Opet je ponedjeljak. Sutra će već biti utorak. Kako sam? Znam, razumijem te. Svaki tjedan je isti. Imaš li planova za sljedeći tjedan? Što ćeš raditi u ponedjeljak? U ponedjeljak ću raditi od 8 ujutro do 4 popodne. Nakon toga ću ići u teretanu. Super! Ponedjeljak je dobar za početi nove stvari. I ja ću početi vježbati sljedeći ponedjeljak. Što ćeš vježbati? U ponedjeljak ću vježbati jogu, a u utorak ću ići na pilates. Što ćeš ti raditi u utorak? U utorak ću ići na posao ujutro, vratit ću se s posla i žena, djeca i ja ćemo ići u trgovinu kupiti hranu za cijeli tjedan. Što ćete ti i tvoj muž raditi u utorak? U utorak mi oboje ćemo raditi do 4 popodne. Nakon toga ćemo jesti ručak, piti kavu i čitati novine.
vi ćete ići u trgovinu u utorak, a mi ćemo ići u srijedu. Što ćete vi raditi u srijedu? Znaš, svaku srijedu ja moram raditi cijeli dan i iduće srijede ću raditi od jutra do mraka. Da, istina. Što će raditi tvoja obitelj u srijedu kad ćeš ti biti na poslu cijeli dan? U srijedu kad ću ja biti na poslu, djeca će ići u školu ujutro, a žena će biti kod kuće. Popodne će ići u posjet baki i djedu. Gdje žive baka i deda? Naši baba i dida žive u Dalmaciji sada, ali uskoro će se preseliti u Istru. I koliko dugo će im trebati do tamo? Moja žena će voziti auto. Ići će autom. Trebat će im 2 sata. Zato će ostati tamo jedan dan i vratiti se u četvrtak. Što će tvoj muž raditi u četvrtak kad ćeš ti biti na poslu cijeli dan? Da, drugi četvrtak ću morati raditi od jutra do večeri. Moj muž će gledati utakmicu ili će gledati film. Jedino neće gledati seriju. Ja ću gledati seriju u petak nakon posla. Što ćeš ti raditi u petak? Sljedeći petak ću ići na posao i nakon toga ću odmarati na terasi. Navečer ću ići u šetnju sa psom. I to je to. Za vikend ću ići na izlet ili na putovanje sa ženom i djecom. Što ćeš ti raditi za vikend? U subotu neću raditi, ni muž neće raditi, pa ćemo planinariti. U nedjelju ćemo posjetiti mamu i tatu. Moji roditelji žive u gradu, ali će se preseliti na selo. Koliko dugo će vam trebati do tamo? Trebat će nam 20 minuta autom. Ponekad ću ići sama, bez muža, pa ću ići na vlak. Trebat će mi pola sata vlakom. Super, neće biti dugo. Uskoro će doći šef. Ajmo raditi.